Karlo Lulić iza sebe ima prvih 45 minuta nakon povratka u gradski vrt u momčad našeg prvoligaša. Karlo, nažalost, poraz prvi ove sezone, ali nema depresije, kao što u ostalom nije bilo niti euforije nakon osvojenih bodova i u Puli i u Zaprešiću. Pa da, sigurno da se lijepo vratiti u Osijek nakon dvije godine izbivanja, ajmo reći to je klub kojim je sve dao i pružio i sigurno je bilo lijepo vratiti se, samo evo, taj poraz. Ali mislim da ne treba previše tugovati, treba ići dalje i okretati se već Lokomotivi, tamo ići po sva tri boda i to je to. Evo i mi ćemo se odmah okrenuti ponedjeljku i utakmici koja slijedi. U posljednje vrijeme Lokomotiva je prečesto pobjeđivala Osijek. Evo prilike možda da se i ta tradicija počne mijenjati u vašu korist. Pa ja, svi se nadamo da će biti dobro po nas. Lokomotiva će biti, ajmo reći, umorna i od ovih europskih utakmica što imaju. Tako da mislim da mi to trebamo iskoristiti na najbolji mogući način, izvući najbolje iz sebe i iz ekipe i nadam se osvojiti tri boda i onda dočekati Hajduk u vrhunskom ozračenju. Oni su vrlo motorična, brza, po mnogo čemu neugodna momčad, možda imaju i preskroman učinak u ova tri dosadašnja kola, ali nikoga to ne zavarava u gradskom vrtu. Pa sigurno, oni su dosta mlada ekipa i dosta su kvalitetni. Većinom su to sve Dinamovi igrači, ajmo reći, u omladinskoj školi. Većinom ih mi svi vrlo dobro poznajemo. I mislim da dosta utječe na njih i ove europske utakmice. Tako da mislim da se imamo čemu nadati. Mislim da je Osijek sposoban za ići tamo na tri boda, jer više nije to, ajmo reći, onaj Osijek koji se borio za opstanak, nego sad su već i ciljevi drugačiji, tako da treba ići s tim stavom da idemo po tri boda i pa šta bude. Gledajući tvoj učinak u tih drugih 45 minuta dvoboja sa Rijekom, možemo biti ohrabreni, mnogi su zaključili, među njima i trener Zekić, da ćeš sigurno predstavljati pojačanje bijeloplavima. Pa ja se nadam da će tako biti, došao sam ovdje spreman, ajmo reći, prošao sam pripreme, osjećam se dobro i ja ću davati se od sebe, ajmo reći, 150% da se namatnem i treneru Zekiću i svim ostalima i nadam se da ću zaslužiti igrati. Mislim, na meni je to da se nametnem treneru pa ćemo vidjeti kako bude.